konture novoga paketa pomoći građanima na kojem resori rade proteklih tjedana, ona će biti predstavljena sredinom idućega tjedna, imat ćemo i gospodarsko socijalno vijeće u ponedjeljak predstaviti na našim socijalnim partnerima, usvojiti paket u četvrtak, on će biti kao što su svi do sada bili, sveobuhvatan, snažan i primjeren trenutku i dobro kalibriran, pomoći će onima kojima je pomoć u ovom trenutku državnom intervencijom najpotrebnija, ali zadržat ćemo još malo napetosti koji dan dok se sve to ne finalizira. Ono što mogu reći da će vlada već u četvrtak predložiti zakonske izmjene, zakon o PDV-u, gdje ćemo i dalje zadržati ovu najnižu stopu PDV-a za plin, dakle još jedan konkretan način pomoći hrvatskim građanima, isto tako i ona snižena stopa koja se odnosi na pelete, sječke, ogrijev i tako dalje.